Drugi svjetski rat objedinjuje neke od najintenzivnijih i najbrutalnijih epizoda 20. stoljeća, s prizorima ekstremnog nasilja, prisilnih zatvaranja i masovnih nestanaka. U istom tom kontekstu pojavljuju se zagonetke koje, čak i nakon desetljeća, ostaju neriješene. Neki slučajevi uključuju nestanke bez potpunih zapisa, a drugi uključuju pronalaske poput navodnog nacističkog vlaka skrivenog pod zemljom u jednoj regiji Poljske. Iako je prošlo više od 80 godina od kraja tog rata, mnoge od tih epizoda još uvijek nemaju provjerljiv odgovor. Koji su tih 25 konkretnih događaja koji, čak i danas, i dalje nisu u potpunosti razjašnjeni? Tko je otkrio skrovište Anne Frank? Tijekom desetljeća mnoge verzije pokušavaju objasniti kako su njemački časnici uspjeli pronaći Anu Frank, njezinu obitelj i druge osobe skrivene u zgradi u Amsterdamu. Najraširenija teorija sugerira da je netko iz bliskog kruga obavijestio tajnu policiju, što je omogućilo uhićenje 8 stanara skrivenog aneksa. Međutim, nova revizija pretpostavlja da se sve dogodilo slučajno, dok se istraživala druga, nepovezana aktivnost. Tim iz kuće Anne Frank analizira fragmente iz dnevnika same djevojke kako bi razumio što se dogodilo. U jednoj bilješci napisanoj u ožujku 1944. ona spominje uhićenje dvojice muškaraca koji su trgovali bonovima za hranu, a koji su se koristili za dobivanje hrane tijekom njemačke okupacije. Ti su ljudi bili povezani s tvrtkom koja je poslovala na istoj adresi gdje se nalazilo skrovište. Ona je zabilježila da, nakon što su uhvaćeni, više nisu imali pristup tim bonovima. Prema ovom novom pristupu, agenti koji su pretraživali zgradu u kolovozu 1944. nisu aktivno tražili progonjene osobe, već su pratili trag povezan s krivotvorenjem dokumenata. Neki službeni zapisi ukazuju da su oni koji su sudjelovali u toj operaciji radili na slučajevima vezanim uz kretanje novca i nakita, bez specijalizacije za praćenje židovskih skrovišta. Vrijeme koje su proveli na mjestu također izaziva sumnju, jer je daleko duže od onoga što obično traje brza operacija hvatanja. Godinama su razne osobe bile označene kao mogući odgovorni za dojavu, uključujući zaposlenika oca Anne Frank, njegovu suprugu ili suradnika njemačkih vlasti. Niti jedna od tih optužbi nije uspjela biti potvrđena uvjerljivim dokazima. Ovo nedavno istraživanje sugerira da je obitelj možda otkrivena zbog pozornosti koju je privlačila neregularna aktivnost drugih ljudi koji su djelovali na istom imanju. Anne Frank umire ubrzo nakon toga u koncentracijskom logoru. Njezin otac, Otto Frank, jedini je preživio od 8 skrivenih. Uspijeva pronaći kćerkinu bilježnicu i objaviti je, pretvarajući je u jedno od najpoznatijih svjedočanstava o njemačkom režimu u Nizozemskoj. Nacistički bjegunac koji je umro u sjeni Vatikana. Otto Wächter, jedan od visokih dužnosnika nacističkog režima u okupiranoj Poljskoj, uspijeva izbjeći Nürnberške procese nakon što je optužen za masovnu deportaciju više od 130.000 ljudi, uključujući tisuće djece. Dok su se njegovi bivši kolege po hijerarhiji suočavali s međunarodnim sudovima, on se skrivao u austrijskim Alpama više od 3 godine, sve dok nije uspio doći do Rima koristeći lažni identitet i uz pomoć tajne mreže. U talijanskoj prijestolnici sklonio se u crkvenom prebivalištu dok je planirao bijeg u Južnu Ameriku. Tajni put za bijeg koji je koristio, poznat kao Štakorski kanal, povezivao je nekoliko nacističkih bjegunaca sa sigurnim odredištima kroz suradnju s osobama unutar crkve i prema nekim dokumentima uz prešutno odobrenje američkih sektora zainteresiranih za korištenje informacija koje su ti ljudi mogli ponuditi u novom scenariju hladnog rata. Wächter je živio pod imenom Reinhard i održavao je kontakt sa svojom suprugom Charlotte, koja mu je slala pisma s nježnim nadimcima, pa čak i prodavala ukradenu umjetnost kako bi financirala njegovo skrovište. U tom okruženju umro je pod okolnostima koje nikada nisu razjašnjene.
Njegovo tijelo blagoslovio je austrijski biskup koji je znao njegov pravi identitet i koji ga je podržavao tijekom tajnog boravka u Rimu. Njegov sin Horst desetljećima je čuvao ogromnu zbirku pisama, dnevnika i osobnih dokumenata koji su otkrivali ne samo bliskost obitelji s nacističkom ideologijom, već i kompromitirajuće detalje o Vechterovoj umiješanosti u stroj za istrebljenje. Horst je međutim branio lik svog oca i sugerirao da je možda bio žrtva prikrivenog plana. Philip Sands, autor knjige koja rekonstruira ovaj slučaj, pronalazi indicije koje upućuju na nekoliko hipoteza, ali nijedna se ne uspijeva nametnuti. Bliskost s članovima SS-a, posjet bivšem časniku prije njegove smrti i umiješanost tajnih službi ostavljaju otvorenom mogućnost prikrivene operacije. Više od 7 desetljeća kasnije, Vechterova smrt i dalje nema jasan odgovor. Misterij ostaje. Blago Ervina Rommela. Tijekom posljednjih mjeseci sukoba u Sjevernoj Africi, njemački feldmaršal Erwin Rommel i njegovi podređeni akumuliraju veliku količinu opljačkane imovine, dok je njihova jedinica djelovala na tuniškom teritoriju, točnije na otoku Djerba. Vrijednost pripisana tom plijenu prelazi 20 milijuna funti u zlatu, nakitu i drugim vrijednim predmetima koji su pripadali židovskim građanima regije. Ova operacija, koju su proveli elementi Trećeg rajha, dodaje se nizu sustavnih konfiskacija koje su različite njemačke jedinice provodile u muzejima, privatnim posjedima i javnim prostorima na okupiranim teritorijima tijekom sukoba. Od kraja rata počinju kružiti brojne priče o velikim količinama bogatstva koje su sakrili nacistički vojnici s planom da ga kasnije vrate. Iako se Blago obično povezuje s Rommelovim imenom, neki ukazuju da on nije izravno sudjelovao u njegovom premještanju. Priča je, međutim, i dalje poznata kao Rommelovo zlato. Prema dostupnim svjedočanstvima, ukradeni predmeti poslani su na Korziku, otok smješten između Francuske i Italije, s namjerom da ih kasnije prevezu na njemački teritorij. Prvotni plan je bio pomorski prijevoz s Korzike preko Tirenskog mora, ali navodno je teret potonuo prije dolaska na odredište. Ova epizoda budi interes lovaca na blago i čak se spominje u romanu o Jamesu Bondu, gdje 2 ronioca umiru pokušavajući pronaći izgubljeno blago. Jedno od najčešće citiranih svjedočanstava dolazi od Petera Fleiga, mladog češkog inženjera starog 21 godinu, koji je, prema pričama, surađivao s Rommelom kao vojni ronilac. Nakon što je radio na čišćenju pomorskih mina i spašavanju plovila u talijanskoj luci La Spezia, Fleig dobiva tajne naredbe od kapetana Ludviga Dahla da ode na Korziku. Tamo mu je povjerena misija u potpunoj tajnosti. Po dolasku u grad Bastia, kapetan ga je odveo u staru njemačku vojarnu, gdje su se nalazila 3 poručnika s kojima je koordinirao sljedeću fazu premještanja. Nakon što je prvotni plan prelaska Italije kopnom propao zbog zračnih napada i zasjeda, skupina se odlučila potopiti 6 metalnih kutija u obližnje vode uz obalu kako bi ih kasnije izvadila. Godinama kasnije istraživači pronalaze obiteljsku fotografiju SS časnika uhićenog u logoru Dachau. Iza slike nalaze se koordinate koje upućuju na točku blizu obale Bastije. Vjeruje se da bi mogle biti povezane s točnim mjestom tereta. Međutim, protek vremena i izloženost slanoj vodi mogli su oštetiti kutije, ostavljajući blago zakopano pod morskim dnom. Svaki pokušaj izvlačenja zahtijevao bi složenu i opsežnu tehničku operaciju. Nestanak Heinricha Müllera. Heinrich Müller, koji je obnašao dužnost šefa gestapa tijekom Trećeg rajha, jedna je od figura najbližih centrima odlučivanja nacističkog režima. Njegovo mjesto boravka nakon pada Berlina u 1945. desetljećima je ostalo jedno od najvećih pitanja kraja rata. Posljednji put je viđen unutar bunkera gdje su se okupljali glavni nacistički vođe tijekom posljednjih dana sukoba. U tom trenutku Müller je izjavio da neće dopustiti da ga zarobe sovjetske snage. Od tada nijedna potraga koju su provele britanske ili američke vlasti nije uspjela potvrditi je li pobjegao u Južnu Ameriku
ili je poginuo tijekom posljednjih borbi u njemačkoj prijestolnici. Mnogo kasnije, povjesničar Johannes Tuchel predstavlja dokaze koji sugeriraju da je Müller umro u Berlinu u 1945. i da je njegovo tijelo završilo na židovskom groblju. Prema njegovom istraživanju, leš je prvo pokopan na zemljištu blizu sjedišta Luftwaffea, a kasnije je premješten u masovnu grobnicu na groblju Berlin Mitte. To groblje, osnovano u 17. stoljeću, oskrnavili su nacisti tijekom sukoba, a na kraju rata sadržavalo je 16 masovnih grobnica s ostacima više od 2700 ljudi koji su umrli tijekom bombardiranja i kolapsa grada. Tuchel je pristupio dokumentima koji povezuju ovu informaciju sa svjedočenjem grobara iz istočne Njemačke, koji se sjeća da je pokopao pojedinca odjevenog u generalsku uniformu. Odlikovanja pronađena uz tijelo podudaraju se s onima dodijeljenim Mülleru tijekom njegove karijere, a njemački i američki zapisi podupiru ovu verziju. Prema povjesničaru, svi elementi se podudaraju u upućivanju na to da je šef Gestapa zaista pokopan na tom mjestu. Müller je u mladosti bio policajac i dobio je vojnu obuku tijekom Prvog svjetskog rata. Kasnije se pridružio SS-u i radio pod izravnim zapovjedništvom Reinharda Heydricha. 1942. prisustvovao je konferenciji u Wannseu, gdje je definirano takozvano konačno rješenje. Njegova uloga birokrata terora stavlja ga među glavne odgovorne za holokaust i za pogubljenje sovjetskih zatvorenika. Mogućnost da njegovi ostaci dijele tlo sa žrtvama istog režima izaziva odbijanje, iako vjerska pravila sprječavaju ekshumacije, što dio misterija ostavlja bez odgovora. Tajna koju je Göring odnio prije svoje osude. Hermann Göring izbjegava izvršenje kazne koju je izrekao Nürnberški sud, donoseći neočekivanu odluku nekoliko sati prije naznačenog trenutka. 15. listopada 1946. oko 10 sati i 44 minute navečer progutao je supstancu unutar svoje ćelije. To je učinio unatoč sigurnosnim mjerama koje su nametnule savezničke snage, što budi pitanje koje traje desetljećima. Kako je taj element došao u njegove ruke? Od svog zarobljavanja Göring predstavlja najvišeg nacističkog dužnosnika koji je ostao u rukama saveznika. Adolf Hitler, Joseph Goebbels i Heinrich Himmler već su nestali s scene, a Martin Bormann nije bio lociran. Tijekom suđenja bivši maršal Reicha pokušava se pozicionirati kao središnja figura među optuženicima, odlučno intervenira na saslušanjima i ostavlja snažan dojam na sjednicama. Ipak, na njegovu nedavnu karijeru utjecale su ovisnost o lijekovima, strateške pogreške na čelu Luftwaffea i njegovo udaljavanje od jezgre nacističke moći. U posljednjim danima sukoba uklonjen je izravnom naredbom Hitlera, nakon što je predložio preuzimanje vodstva u slučaju da vođa više ne može nastaviti. U zatvoru uspijeva povratiti dio svoje energije pod nadzorom pukovnika Burtona Andrusa, značajno smanjuje svoju težinu i uspostavlja odnos s nekim američkim časnicima. Jedan od njih, poručnik Jack Willis, s kojim dijeli strast prema lovu, postaje ključna figura u nagađanjima o tome kako je pristupio onome što je kasnije koristio. Willis je imao dozvolu za ulazak u skladište gdje su se čuvali osobni predmeti zatvorenika, a pretpostavlja se da je uspio pronaći mali spremnik skriven unutar posude za kremu. Odnos između njih dvojice postao je toliko blizak da mu je Göring poklonio posvećenu fotografiju. Vrijedno pero i sat su gravirani njegovim imenom. Druga verzija pojavljuje se kasnije. Herbert Lee Stevers, bivši američki vojnik zadužen za nadzor u Nürnbergu, izjavljuje 2005. da je predao navodno bezopasan predmet na zahtjev nepoznatih osoba, koje su uvjeravale da mora doći u Göringove ruke iz medicinskih razloga. Iako su drugi svjedoci doveli u pitanje njegovu priču, također se smatra da je liječnik Ludwig Flücker mogao biti umiješan u epizodu. Unatoč pismima koja je Göring ostavio i u kojima uvjerava da je bio spreman od ranije, nepoznanica o tome kako je uspio izvršiti svoj plan ostaje neriješena.
Bombarder zarobljen u močvari Papue Nove Gvineje. U udaljenoj zoni Papue Nove Gvineje, gdje se močvara Agaimbo prostire između guste vegetacije, ekstremne vlažnosti i stalnih opasnosti poput ogromnih krokodila i komaraca koji prenose malariju, neobičan pronalazak privlači pozornost 1972. Pripadnici australskih zračnih snaga pronalaze na tom neprijateljskom terenu ratni avion koji je potpuno izvan svog mjesta. Riječ je o B-17E Flying Fortress, modelu teškog bombardera s 4 motora koji je koristilo američko zrakoplovstvo. Aparat je izvorno koristio kapetan Fred Eaton, koji ga je vodio u jednoj od prvih zračnih ofenziva vojnog zrakoplovstva Sjedinjenih Država tijekom svjetskog sukoba. Do 1941. američka vlada pokušavala je održati određenu distancu od borbi koje su se odvijale u Europi, a nakon iskustva Velikog rata, stanovništvo također nije bilo motivirano da ponovno vidi svoje vojnike raspoređene. Međutim, panorama se drastično mijenja nakon japanskog napada na američku bazu u Pearl Harboru. Taj napad, koji je izvršio izravni saveznik sila osovina, uzrokuje smrt 1000 ljudi. Veličina tog čina čini jedinom mogućom reakcijom zemlje objavu rata. Dok je jedan dio ratnih napora bio usmjeren na suočavanje s nacističkim režimom u Europi, drugi znatan dio bio je usmjeren na Pacifičku frontu. Japanska vojska bila je dobro opremljena i spremna za otpor. Ta fronta završava s bilancom od više od 100.000 poginulih američkih vojnika. U tom kontekstu, sudbina bombardera B-17E, kojim je upravljao Eaton, poprima neočekivani preokret. Zrakoplov su napali japanski lovci nakon sudjelovanja u ofenzivi protiv neprijateljskih brodova u Novoj Britaniji, području tada okupiranom od Japana. Iako je struktura aviona pogođena, razlog njegovog pada bio je nedostatak goriva. Prvotni cilj bio je povratak u Long Reach u Queenslandu, Australija, ali avion se na kraju srušio u močvaru Agaimbo 20 i 3. veljače 1942. Unatoč nepovoljnim okolnostima posada je preživjela 6 tjedana krećući se pješice. U to vrijeme suočili su se s bolestima poput malarije i iscrpljujućim temperaturama. Kada su se ponovno susreli sa savezničkim američkim snagama, članovi posade dobili su novi zračni zadatak samo tjedan dana kasnije. Slučajno, taj B-17E je pripadao Klokanovoj eskadrili, grupi koja je krenula iz San Francisca prema Pearl Harboru točno na isti dan japanskog napada, 7. prosinca 1941. Ta slučajnost pridonosi katastrofi, jer je osoblje radara na Havajima vjerovalo da zrakoplovi koji se pojavljuju na ekranu pripadaju planiranoj eskadrili, a ne neprijatelju. Taj specifični bombarder, međutim, nije putovao s njima tog dana. Njegov dolazak dogodio se malo nakon bombardiranja. Godinama kasnije, u 80. godinama, javio se interes za izvlačenje aviona s mjesta gdje je bio zarobljen. David Talichet, koji je bio pilot tijekom sukoba i sakupljao je povijesne zrakoplove, vodio je operaciju zajedno sa svojom obitelji i sa stručnjakom za zračno spašavanje po imenu Alfred Hagen. Do 2006. spašavanje aparata je već bilo završeno. Krstili su ga imenom Fantom iz močvare i s vremenom se pretvorio u legendarni komad među istraživačima i ljubiteljima vojne zrakoplovne povijesti. Smatra se da je to B-17E u najboljem stanju od onih nekoliko koji su pronađeni. U veljači 2010. dobiva dozvolu da bude poslan u Sjedinjene Države. Napokon, 10. travnja 2013. zrakoplov stiže na Havaje kako bi bio izložen javnosti u Muzeju pacifičkog zrakoplovstva smještenom u Pearl Harboru. Hitlerova nacistička zastava, unutar simboličnog aparata nacističkog režima, jedan od najvažnijih predmeta je takozvana Blutfahne ili krvava zastava. Ovaj barjak je postao obilježen nakon događaja pokušaja puča u Münchenu u 1923.
kada je skupina Hitlerovih sljedbenika pokušala preuzeti vlast u Bavarskoj. Tijekom marša prema Ministarstvu obrane, nekoliko sudionika pada pogođeno od lokalne policije. Jedan od njih pada na zastavu jurišne sekcije broj 5, natapajući je svojom krvlju. Od tog trenutka taj simbol počinje zauzimati privilegirano mjesto unutar političkog rituala nacizma. Nakon suđenja, Hitler ponovno preuzima kontrolu nad strankom i pretvara Blutfahne u ceremonijalni predmet. Naređuje da se postavi na jarbol s pločom na kojoj su ugravirana imena 16 poginulih članova tijekom puča. Također dodjeljuje stalnog čuvara iz SS-a koji je bio zadužen za nošenje na svaki kongres. Na stranačkim skupovima Hitler koristi ovu zastavu za blagoslov drugih nacističkih obilježja, dodirujući ih njome tijekom ceremonije posvećenja. Također se predstavlja na događajima prijema novih članova u SS, gdje je bila dio simbolične zakletve. Blutfahne se čuvala u smeđoj kući, sjedištu stranke u Münchenu, pod posebnim nadzorom i stražom. Njezino stanje ostaje netaknuto, osim malog poderanog dijela koji je ostavljen kao znak borbe. Tijekom cijele 30. godina zastava se redovito izlaže na paradama i javnim događajima. Njezin posljednji zabilježeni nastup događa se u listopadu 1944. na ceremoniji kojom je predsjedao Himmler. Nakon tog trenutka gubi se svaki trag. Neke verzije ukazuju da se zastava vratila u sjedište i nestala usred bombardiranja. Druge upućuju na to da su je zarobile kao plijen savezničke trupe koje su ušle u München u 1945. Čak se sugerira da bi mogla biti spremljena, neidentificirana u nekoj privatnoj kući u inozemstvu. Do danas, mjesto gdje se nalazi Blutfahne i dalje nije razjašnjeno. Simbol s najviše ritualnog značaja za Hitlerov režim ostaje nestao, pretvoren u jedan od najtraženijih i najzagonetnijih predmeta tog razdoblja. Let 19 u Bermudskom trokutu. U prosincu 1945. 5 torpednih aviona modela Avenger američke mornarice polijeće iz baze Fort Lauderdale za rutinsku misiju obuke nad Atlantikom. Upravljalo ih je 14 ljudi, gotovo svi s iskustvom, a vrijeme na početku leta nije predstavljalo poteškoće. Ta patrola, poznata kao Let 19, slijedila je jednostavnu trokutastu rutu, prema istoku preko oceana, skretanje na sjever, a zatim povratak na jug preko kopna. Ono što je trebalo trajati nekoliko sati pretvara se u jedan od najzagonetnijih incidenata u vojnoj povijesti. Posljednja jasna komunikacija dolazi od zapovjednika misije, poručnika Taylora. Čuje se kako govori da su izgubili orijentaciju, da ne mogu vidjeti kopno, da svi instrumenti otkazuju. Radio prenosi zbunjujuće poruke, preklapajuće glasove i kontradiktorne reference. Neki od pilota vjeruju da lete iznad grebena Floride, drugi uvjeravaju da su skrenuli prema Meksičkom zaljevu. Kontrolni toranj ih pokušava navesti, ali signali slabe dok se ne izgube u potpunosti. Nijedan od 5 aparata se ne vraća. Nekoliko sati kasnije, hidroavion Martin Mariner s 13 osoba na brodu polijeće kako bi tražio izgubljenu eskadrilu. 20 minuta nakon polijetanja također nestaje bez traga. Ukupno 27 ljudi nestaje u jednom danu. Mornarica pokreće opsežnu istragu. Brodovi i avioni pretražuju područje danima. Postavlja se hipoteza o masovnoj dezorijentaciji zbog moguće geomagnetske oluje, iako nema jasnih meteoroloških dokaza koji bi to potvrdili. Neki interni izvještaji sugeriraju navigacijske pogreške u kombinaciji s tehničkim problemima. Međutim, konačni izvještaj ne uspijeva ponuditi konkretno objašnjenje i na kraju klasificira slučaj kao nepoznat uzrok. Priča o Letu 19 od tada hrani teorije koje se kreću od ljudskih pogrešaka do neobjašnjivih fenomena. Njegov nestanak postaje jedan od stupova mita o Bermudskom trokutu. 70 godina kasnije, točno mjesto aviona i 27 ljudi i dalje nije poznato.
Yamashitino blago na Filipinima. Pred kraj Drugog svjetskog rata, dok su sile osovina počele gubiti teren, jedan od najpriznatijih časnika japanske vojske, Tomoyuki Yamashita, vodio je obranu Filipina pred savezničkim napredovanjem. Suočavajući se s opsadom koju je vodio general MacArthur, pojavljuju se verzije koje upućuju na neočekivanu odluku: sakriti ogromnu količinu vrijednih predmeta na različitim točkama arhipelaga. Riječ je o imovini akumuliranoj tijekom vojnih kampanja, koja potječe od pljačke azijskih gradova pod okupacijom. Priča navodi da su ti tereti zakopani u sustavu tajnih tunela s namjerom da se spriječi njihovo vraćanje od strane pobjednika. General Yamashita se predao u rujnu 1945. 5 mjeseci kasnije suočava se s vojnim sudom koji ga osuđuje. Tijekom procesa dobiva izravna pitanja o mjestu gdje se nalazi to navodno blago, ali izbjegava dati jasne odgovore. Njegovo miješanje dovodi do priče koja traje desetljećima. Skup poluga, dragog kamenja i kipova, skrivenih pod zemljom, još uvijek neotkrivenih. Lokalne grupe za potragu organiziraju se iz godine u godinu s nadom da će pronaći neki trag. Nakon dugih dana bez uspjeha, preokret se događa 1970. kada istraživač po imenu Rogelio Roxas pronalazi ostatke mogućeg skrovišta, zlatnu figuru u obliku Bude i druge predmete zakopane u blizini grada Baguio. Taj pronalazak generira nove ekspedicije diljem Filipina. Ideja da je Roxas pronašao samo minimalan dio skrivenog potiče zlatnu groznicu Yamashite. Međutim, unatoč upotrebi novih tehnoloških alata poput termalnih senzora ili laserskog skeniranja, ne pojavljuju se novi dokazi. Neke verzije tvrde da su otkriveno ukrale druge grupe. Druge sugeriraju da je sam Yamashita preuveličao činjenice kako bi stvorio zbrku među svojim progoniteljima. Posljednjih godina radovi na iskopavanju se nastavljaju, ali nema uvjerljivih rezultata. Do danas, takozvano Yamashitino blago ostaje izvan dosega, a njegovo postojanje i dalje je jedna od velikih nerazriješenih misterija sukoba. Mural u mornaričkoj kantini na Orknijskim otocima. Na otoku Lampholm, dijelu arhipelaga Orknijski otoci, nalazi se mala betonska građevina koja služi kao vojna kantina, gdje su se britanski mornari okupljali između smjena kako bi jeli i odmarali se. U tom prostoru pojavljuje se mural naslikan izravno na zidu, potpisan samo inicijalima A.E. Words. Njegov autor nikada nije identificiran. Mural prikazuje scenu klasičnog stila s morskim motivima i dekorativnim detaljima koji ne odgovaraju profilu običnog vojnika. Predstavljeno je mirno okruženje sa stupovima, voćem, instrumentima i elementima koji sugeriraju tehničko znanje o umjetnosti i vizualnoj kompoziciji. Iako slika nema očitu političku ili vojnu naraciju, njezino prisustvo u funkcionalnoj kantini Kraljevske mornarice privlači pozornost zbog razine detalja i akademskog stila. Tijekom desetljeća, povjesničari britanske vojne baštine pokušavaju otkriti tko se krije iza potpisa. A.E. Words ne pojavljuje se ni na jednom popisu mornaričkog osoblja, niti u registrima regrutiranih umjetnika ili civilnih suradnika baze. Također se ne nalazi među talijanskim ratnim zarobljenicima koji su izgradili obližnju talijansku kapelu, poznatu po svojim vjerskim muralima. Kantina u kojoj se nalazi mural nije otvoreno mjesto za javnost, a pristup arhivi posada koje su prošle kroz Lampholm u 40. godinama je nepotpun. Prva istraživanja sugeriraju da bi se moglo raditi o članu posade privremeno dodijeljenom otoku, možda s prethodnom obukom u dekorativnom slikarstvu ili civilnom umjetničkom obrazovanju. Druge teorije upućuju na šifrirani homaž ili internu poruku među članovima mornarice, iako ništa u dijelu ne podržava izravno te ideje. Ime, koje izgleda kao potpis, moglo bi biti pseudonim, izmijenjeno pravo ime ili čak fraza sa skrivenim značenjem. Do sada nisu identificirana druga slična dijela potpisana od te osobe. Unatoč naporima da se uđe u trag podrijetlu slike,
Istraživači ne uspijevaju potvrditi tko je bio njezin autor, niti zašto ju je napravio. Mural ostaje na svom mjestu, zaštićen kao povijesni komad, dok ime A.E. Words i dalje ostaje neriješena zagonetka. Izgubljena nacistička baza na Arktiku, na udaljenom otoku blizu Sjevernog pola, tim ruskih znanstvenika ponovno otkriva 2016. godine ostatke stare tajne instalacije koju je izgradila njemačka vojska tijekom Drugog svjetskog rata. Mjesto se nalazi na zemlji Aleksandri, oko 1000 km od Sjevernog pola, i desetljećima je ostalo skriveno među snijegom i ledom Arktika, izvan dosega istraživača i arheologa. Enklava je registrirana pod kodnim imenom Schatzgräber, što na njemačkom znači lovac na blago. Iako službeno funkcionira kao strateška meteorološka stanica, njezino ime hrani sumnje o mogućim dodatnim misijama. Neke hipoteze ukazuju da bi njezin cilj mogao uključivati potragu za starim predmetima ili aktivnosti izvan uobičajenog okvira znanstvene instalacije. Baza počinje s radom 1942. godine, samo godinu dana nakon početka njemačke invazije na Sovjetski savez. Njezino mjesto je ključno za vojne operacije na sjeveru jer se odatle prikupljaju bitni atmosferski podaci za usmjeravanje kretanja podmornica, flota i trupa na Sjevernom Atlantiku. Ekstremna klima u zoni čini da je tim koji radi u stanici potpuno izoliran tijekom dugih razdoblja. 1944. godine situacija se drastično mijenja kada stanari konzumiraju meso polarnog medvjeda zaraženo parazitima i ozbiljno se razbolijevaju. Trovanje zahtijeva potpunu evakuaciju osoblja, spašenog pomoću njemačke podmornice. Od tada baza ostaje nenaseljena i s vremenom njezino točno mjesto pada u zaborav. Desetljećima kasnije, usred zemlje Aleksandri, ruski istraživači lociraju zaleđene ruševine naselja. Pronalaze više od 500 predmeta sačuvanih u izvanrednim uvjetima zahvaljujući polarnoj klimi. Metke, fragmente građevina, uniforme i zbirku dokumenata u relativno dobrom stanju. Strukture pokazuju ostatke bunkera, sustava za pohranu i znakove svakodnevnog života osoblja koje je boravilo u stanici 2 godine. Otkriće ponovno pokreće teorije o alternativnoj upotrebi baze. Iako je njezina službena svrha bila prikupljanje vremenskih izvještaja, kodno ime i njezin izolirani karakter stvaraju sumnje među stručnjacima. Otok, ranije sporno područje, sada je dio ruskog teritorija koji planira instalirati novu stalnu instalaciju na istom mjestu. Zagonetka o pravim funkcijama Schatzgräbera ostaje otvorena. Putovanje podmornice u 530. Argentinu. Nedugo nakon završetka sukoba u Europi, njemačka podmornica pojavila se bez najave uz obalu Argentine. U 530 plovilo klase 109,40 stiglo je u luku Mar del Plata 10. srpnja 1945. više od 2 mjeseca nakon njemačke kapitulacije. Njezin zapovjednik, Otto Wermuth, signalima je poručio da se želi predati lokalnim vlastima, što je izazvalo iznenađenje i nemir među argentinskim mornarima. Nakon nekoliko manevara, podmornica je privezana uz dok i njezina predaja je ozvaničena. Situacija je odmah potaknula niz pitanja. Posada, sastavljena od mladih ljudi odjevenih u svečane uniforme, nije predala navigacijske zapise, karte ni dokumente, budući da su ih uništili prije nego što su stigli do obale. Također, nisu imali oružje ni torpeda. Ova odsutnost dokaza potaknula je nagađanja. Neki mediji sugerirali su da je U-530 možda prevozio visoke dužnosnike nacističkog režima koji su se iskrcali ranije, na nekoj obližnjoj plaži, iskoristivši dugu i slabo nadziranu obalu pokrajine Buenos Aires. Među verzijama koje su kružile spominjala se čak i mogućnost da je Hitler tajno pobjegao na toj podmornici. Ispitivanja posade koja su provela argentinske snage, a zatim i saveznici, umnožila su se bez pronalaska čvrstih dokaza koji bi poduprli te teorije.
Međutim, međunarodni tisak se odazvao na ove hipoteze i nekoliko njemačkih časnika dovelo je u pitanje je li predano plovilo ista ona originalna u 530. Nestanak glavnog splava podmornice dodao je još sumnje. Prema lokalnim istraživanjima, slično plovilo pojavilo se nekoliko dana ranije na plaži blizu Mar del Sud, bez posade. Također se sumnjalo na umiješanost u 530 u eksploziju brazilskog krstaša Bahia, iako je komisija zaključila da se radilo o unutarnjoj nesreći. Unatoč tehničkim izvještajima i formalnim izjavama, konačni put u 530 i njegova stvarna svrha i dalje su obavijeni nepoznanicama. Slučaj nastavlja hraniti teorije koje još uvijek nisu u potpunosti odbačene. Vlak s nacističkim zlatom iz Valbrziha. U planinskom području Donje Šleske, blizu dvorca Ksijaz, proteže se podzemna mreža tunela koju je izgradio nacistički režim tijekom posljednjih godina rata. Unutar tog kompleksa, nazvanog projekt Rise, pojavljuje se jedna od najupornijih priča iz sukoba. Navodno skrivanje vojnog vlaka prepunog vrijednih predmeta. Priča govori o nekoliko oklopnih vagona koji su nestali 1945. godine, baš kada su sovjetske trupe napredovale poljskim teritorijem. Slučaj je dobio javnu pozornost kada je Tadeusz Slovikovski, bivši poljski željezničar, tvrdio da je dobio izravne informacije o lokaciji vlaka od jednog Nijemca kojem je pomogao u tučnjavi. S vremenom je Slovikovski prikupio dokumente, planove i fotografije, te se preselio u grad Valbrzih, gdje je pristup sustavu tunela bio ograničen. Njegova potraga postala je osobna nakon što je izgubio majku u Auschwitzu. Tijekom desetljeća prijavljivao je prijetnje, provale i nadzor. Godine 2015. dva istraživača tvrde da su locirali vlak zahvaljujući Slovikovskijevim uputama. Angažirali su odvjetničku tvrtku kako bi zatražili 10% vrijednosti pronalaska. Iako poljska vlada izbjegava javno potvrditi otkriće, vijest je izazvala međunarodni interes i ponovno otvorila rasprave o sadržaju vlaka. Spekulira se da bi unutra mogli biti službeni dokumenti Trećeg rajha, umjetnička djela, poluge, oružje, pa čak i ostaci jantarnog kabineta, koji je nekada ukrašavao cijelu sobu ruske carske palače. Lokalne vlasti i povijesne memorijalne organizacije raspravljaju o tome tko bi imao pravo na te predmete u slučaju pronalaska. Svjetski židovski kongres upozorava da ako se pronađu stvari oduzete deportiranim obiteljima, one moraju biti vraćene njihovim nasljednicima. Predstavnici Poljske države smatraju da sav sadržaj čini dio nacionalne baštine. Iz Rusije neki glasovi traže carske predmete ako se potvrdi da su bili na brodu. Vlak se i dalje nije pojavio, ali tuneli se nastavljaju proučavati. Kombinacija nepotpunih zapisa, privatnog interesa i nepotvrđenih glasina ostavlja otvorenom mogućnost da je vlak i dalje skriven pod zemljom. Foo Fighters, svjetla koja progone u mraku. Pred kraj Drugog svjetskog rata izvještaji 415. eskadrile noćnih lovaca počeli su uključivati neobične detalje. Osim što su opisivali sukobe iznad Rajne, članovi posade spominjali su vrlo intenzivna narančasta svjetla koja su se postavljala blizu njihovih krila, a da nisu ostavljala tragove na radarima. Jedne noći u studenom 1944. 3 člana te eskadrile letjela su iznad sjevernog dijela Strasburga kada su primijetila između 8 i 10 sjajnih bljeskova na svojoj lijevoj strani. Manevar za približavanje nije rezultirao ničim. Objekti su nestali i kasnije se ponovno pojavili kao da su dio istog obrasca. Ova svjetla, bez vidljivog čvrstog oblika, inspirirala su jednog od članova posade da ih nazove terminom preuzetim iz popularnog stripa o vatrogascima, Foo Fighters. Izvještaji su se gomilali. Svjetla su pratila avione velikom brzinom. Poprimala su boje poput crvene, narančaste ili zelene. Pojavljivala su se sama ili u grupi, nadmašivala su obrambene manevre i nikada nisu bila zabilježena na instrumentima. U ožujku 1942.
a bombarder Wellington s poljskom posadom prelijetao je Njemačku kada je njegov stražnji topnik ugledao sjaj veličine mjeseca. Približio se na manje od 200 metara, primio je vatru s kupole bez pokazivanja oštećenja, a zatim se postavio uz krilo. Pucnjevi s prednje strane također ga nisu pogodili. Nakon nekoliko minuta udaljio se. Drugi zrakoplov koji je išao iza doživio je nešto slično, ali njegova posada je radije šutjela. U listopadu 1944. druga američka eskadrila otkrila je objekt iza jednog od svojih aviona. Pilot je izveo manevre izbjegavanja, ušao u guste oblake i više ga nije vidio. Radarist je bio duboko uznemiren. Arhivi bilježe više od 100 opažanja u zapadnoj Europi, na Sredozemlju i na Pacifiku. Zabilježeni su i slučajevi iznad istočne Europe i sjeverne Afrike. Prije nego što su nazvani Foo Fighters, mnogi piloti su ih nazivali svjetlost ili stvar. Neke verzije govorile su o cilindričnim oblicima ili s prozorima, pa čak i o objektima sličnim obrnutim kadama. Napadi ih nisu uspjeli oštetiti. Ponekad su se pojavljivali u zonama bez poznate zračne aktivnosti. Tijekom bombardiranja Njemačke nebo je bilo ispunjeno bakljama, markerima i reflektorima. Članovi posade znali su ih prepoznati. Takozvana strašila eksplodirala su u zraku simulirajući obaranje, iako su često bila stvarna. Nijedan od tih učinaka nije se podudarao s ponašanjem Foo Fightersa. U savezničkim izvještajima predložene su teorije o njemačkom oružju poput protuzračnih projektila ili aparata s radionavođenjem. Sumnje u rakete bile su česte od 1943. Međutim, bilo je teško objasniti kako su se ti uređaji mogli kretati tolikom brzinom, mijenjati smjer i odoljeti pucnjevima. Istraživanja nisu ponudila jasne odgovore. Krajem 1944. pojavili su se i izvještaji iz Pacifika. Bombarderi iznad Japana izvijestili su o viđenju svjetlećih kugli koje su plutale blizu njihovih ruta. Neki su sugerirali vezu s Njemačkom, iako je bilo kasno da se ta tehnologija koristi. S krajem sukoba viđenja su se smanjila, a fenomen se prestao istraživati. Spominjanja Foo Fightersa ponovno su se pojavila desetljećima kasnije, uspoređena s modernim susretima s neidentificiranim objektima. Iako objašnjenja nikada nisu potvrđena, svjedočanstva pilota i dalje su jedan od najopsežnijih zapisa o anomalnim svjetlima u borbi. Ništa pronađeno u tajnim arhivama Njemačke, niti u ispitivanjima njezinih tehničara, nije riješilo zagonetku. Foo Fighters nestaju sa završetkom rata, ne ostavljajući fizički trag niti tehničko objašnjenje. Jedino što ostaje su priče onih koji su ih vidjeli s nekoliko metara, a da nisu mogli shvatiti što su. Izdaja Jeana Moulina. Jean Moulin pod pseudonimom Max koordinira tajne pokrete u okupiranoj Francuskoj. Nakon što je učvrstio Nacionalno vijeće otpora i strukturirao tajnu armiju, uspijeva da različite skupine djeluju kao jedna. Uz izravnu podršku Charlesa de Gaulle'a uspostavlja kontakt s Londonom i priprema otpor za podršku budućem savezničkom iskrcavanju. U lipnju 1943. kada je tajna mreža dosegla svoju najjaču točku, organizira se ključni sastanak u Lyonu kako bi se imenovao nasljednik Charlesa de Lestrainta, kojeg je nedavno uhitio Gestapo. Taj sastanak završava uhićenjem nekoliko vođa, uključujući Moulina. Samo je jedan uspio napustiti mjesto bez uhićenja, René Hardy. Hardy, bivši željeznički inženjer, bio je dio otpora i njemačka ga je policija uhitila nekoliko dana ranije. Nakon svog neočekivanog oslobađanja pojavljuje se na sastanku bez da je bio pozvan i jedini je koji uspijeva pobjeći. Zatim ponovno nestaje bez traga. Nakon rata njegovo ponašanje ga čini glavnim osumnjičenikom za odavanje lokacije sastanka. Iako otvoreni sudski procesi ne uspijevaju prikupiti dovoljno dokaza za njegovu osudu, njegova figura izaziva trajne sumnje. 1987. Klaus Barbie,
šef gestapa u Lyonu, izjavljuje da je Hardy surađivao kao doušnik. Nijedan sud ne potvrđuje tu optužbu, ali sumnja i dalje postoji. Moulin je odveden u zatvor Montluc, gdje ga Barbie ispituje. Tijekom nekoliko dana trpi neprestano mučenje koje ga dovodi na rub smrti. Prebacuju ga vlakom prema Njemačkoj, ali umire tijekom putovanja od zadobivenih ozljeda. Nikada nije otkrio informacije niti identificirao suradnike. Njegov nestanak ostavlja otpor bez glavne veze sa slobodnom Francuskom. Od tada, napetosti između de Gaulea i komunističkih sektora, ojačanih sovjetskim napredovanjem, rastu. Slučaj Hardija i dalje je neriješen. Iako se suočio s procesima nakon rata, nikada nije proglašen krivim. Verzije o tome tko je bio izdajica variraju, ali okolnosti oko sastanka u Lyonu održavaju njegovo ime kao glavnu nepoznanicu. Nisu pronađeni uvjerljivi dokumenti, a dostupna svjedočanstva ne dopuštaju utvrđivanje izravne odgovornosti. U prosincu 1964. posmrtni ostaci Jeana Moulina preneseni su u Panteon u Parizu. Predsjednik de Gaulle predvodi ceremoniju, a govor drži André Malraux. Njegova figura je posvećena kao simbol francuskog otpora, iako identitet odgovorne osobe za njegovo uhićenje nikada nije potvrđen. Jantarni kabinet, blago koje nestaje s nacistima. 1941. njemački vojnici odnose iz Sankt Peterburga slavni jantarni kabinet. Ova soba, smatrana draguljem europskog baroka, izgrađena je od strane pruskih obrtnika u 18. stoljeću i poklonjena Petru Velikom od Fridrika Vilima. U jeku rata nacisti su je demontirali s namjerom da je uključe u osobni muzej koji je Hitler planirao u Linzu, ali nikada se nije pojavila na tom mjestu niti bilo gdje drugdje. 80 godina od krađe njezina lokacija i dalje nije poznata. Usred njemačkog povlačenja kabinet je poslan iz Rige u Kaliningrad. Tamo ga je povjesničar Alfred Rode proučavao neko vrijeme. Neki vjeruju da ga je odlučio sakriti. Rode, stručnjak za jantar, ostaje u gradu tijekom posljednjih mjeseci rata, a neki tvrde da ga je držao pod ključem. Druga verzija ukazuje na njegovo uništenje tijekom britanskih bombardiranja grada ili tijekom ulaska Crvene armije u 1945. Komadi se nikada nisu ponovno pojavili u cijelosti, iako su izolirani fragmenti poput komode od jantara ili firentinskog mozaika ponovno isplivali desetljećima kasnije u Njemačkoj. Tijekom godina provode se pretraživanja u tunelima, bunkerima i rudnicima. Jedna ekspedicija u vodama Baltičkog mora tvrdi da je brod koji ga je prevozio potopilo sovjetsko torpedo, ali pretraživanja ne pronalaze ostatke. Neki upućuju na njegov premještaj u Sjedinjene države, iako bez dokaza. Misterij ostaje neriješen. U Katarinskoj palači, gdje se prvotno nalazio, izgrađena je točna replika između 1979. i 2003. koristeći jantar s Baltičke obale. Restauracija je koristila više od 1000 kg materijala za pokrivanje 3 od njezina 4 zida. Danas, tisuće posjetitelja obilaze rekonstruiranu sobu koja zadržava svijetlu atmosferu originala. Repliku su otvorili predsjednici Rusije i Njemačke s namjerom da zatvore simboličnu ranu. U međuvremenu, ruski i njemački povjesničari nastavljaju pregledavati arhive i skrivene lokacije. Zagonetka o tome što se dogodilo s originalnim kabinetom ostaje netaknuta. Nitko ne može potvrditi je li uništen, zakopan ili sigurno pohranjen na nekom nepoznatom mjestu. Numeričke podudarnosti prije Pearl Harbora. 75 godina nakon japanskog napada na Pearl Harbor, koji se dogodio 7. prosinca 1941. i dalje postoji neobičan detalj. Iako su studije pokrile vojne, diplomatske i osobne aspekte tog dana, postoje elementi koji i dalje nisu razjašnjeni. Jedan od najkomentiranijih je oglas koji se pojavio u časopisu The New Yorker nedugo prije napada. 20. studenog te godine objavljen je oglas pod naslovom Pažnja, upozorenje, uzbuna.
u kojem se prikazivalo nekoliko ljudi u podzemnom skloništu koji su provodili vrijeme igrajući se kockicama. Tekst je sugerirao da treba biti spreman za dugu zimsku noć u skloništu i preporučivao je uključivanje igre pod nazivom The Deadly Double među stvari. Taj glavni oglas pratile su još 6 manjih verzija raspoređenih po istom izdanju, sve s slikama kockica. Na njima su se vidjeli brojevi 12 i 7, što je kasnije privuklo pozornost određenih članova obavještajne službe. Tijekom rata, mornarički pilot Joseph Bell čuo je časnika tajne službe kako tvrdi da su neki mislili da taj oglas skriva šifriranu poruku. Prema toj priči, materijal je osobno dostavljen u sjedište časopisa i plaćen je gotovinom. Službene istrage nisu pronašle nikakav koristan trag. Godinama kasnije povjesničar Craig Nelson vratio se ovoj priči u svom istraživanju za knjigu Pearl Harbor, From Infamy to Greatness. Pronašao je spominjanja slučaja u arhivama iz 50-ih i primijetio da je FBI već pratio nekoliko tragova bez rezultata. Sam Nelson je smatrao da kockice mogu predstavljati mnoge druge moguće kombinacije, a ne nužno datum. Ipak, priznao je da je oglas bio neobičan. S vremenom, otkriveno je da je igra The Deadly Double zaista postojala, iako nisu pronađeni dokazi koji bi potvrdili bilo kakvu vezu s događajem u Pearl Harboru. Neki čitatelji pronašli su reference na proizvod koje su objašnjavale njegovo podrijetlo kao jednostavna zabava, demontirajući dio glasine. Ipak, činjenica da se brojevi podudaraju s datumom napada i da je sadržaj teksta aludirao na protuzračna skloništa i dalje ostavlja prostora za sumnju. Smrt Raula Wallenberga. Raul Wallenberg, švedski diplomat poznat po spašavanju 1000 Židova u Budimpešti, uhićen je od strane sovjetskih trupa 17. siječnja 1945. Od tog trenutka nestaje. 1957. Moskva tvrdi da je umro od infarkta u zatvoru Lubjanka 17. srpnja 1947. i da je njegovo tijelo kremirano bez obdukcije. Bilješka dolazi od liječnika zatvora, ali nijedan drugi dokaz ne prati izvještaj. Wallenbergova obitelj i švedska vlada dovode u pitanje tu verziju. Kasnija svjedočanstva tvrde da je godinama kasnije bio živ u logorima Gulaga. Neki tvrde da su ga vidjeli čak i u 80. godinama. Nijedan službeni sovjetski dokument ne uspijeva potvrditi ni njegovu smrt, ni njegovo točno mjesto nakon uhićenja. Deklasificirani dokumenti ukazuju da su visoki dužnosnici poput Staljina, Molotova i Abakumova bili umiješani. Jedna teorija pretpostavlja da je umro tijekom ispitivanja ili izravnog pogubljenja. Iako je 2000 godine Rusija priznala svoju odgovornost, nije predala arhive koje bi razjasnile činjenice. Također nisu pronađeni zapisi koji bi dokazali što se dogodilo s njim nakon 1945. 1989. sovjetske vlasti predaju njegovoj obitelji njegovu putovnicu i dnevnik, sačuvane u tajnim arhivama. Predaja je potaknula sumnje o tome je li zaista umro 1947. 2016. Švedska ga je pravno proglasila mrtvim, simbolično određujući datum 30. i 1. srpnja 1952. 5 godina nakon njegove navodne smrti. Napori za deklasifikaciju ključnih arhiva bili su djelomični. Mnogi zahtjevi su odbijeni ili im je odgovoreno bez konkretnih informacija. Najnovije verzije temelje se na sjećanjima bivših dužnosnika KGB-a koji tvrde da Wallenberg nikada nije napustio sovjetski zatvorski sustav i da je njegovo pogubljenje bila odluka Staljinova kruga. Unatoč desetljećima istrage, ni mjesto njegovih posmrtnih ostataka, ni konačni uzrok njegove smrti nisu potvrđeni. Njegov slučaj postaje simbolom prisilnih nestanaka pod totalitarnim režimima. Do danas sudbina Raula Wallenberga i dalje je neriješena, a njegova priča nastavlja stvarati nova istraživanja u potrazi za istinom koja ostaje zakopana u posljeratnim arhivima. Putovanje Rudolfa Hessa u Škotsku.
Jedne noći u svibnju 1941. škotski farmer pronalazi srušeni njemački avion i pilota koji se predstavlja kao Alfred Horn, ali posjetitelj nije običan avijatičar. To je Rudolf Hess, jedan od vođa nacističkog režima, bliski suradnik Hitlera od samih početaka. Pridružio se stranci 1920. Sudjelovao u pokušaju puča, pratio ga u zatvoru i transkribirao ideološki manifest koji će obilježiti Treći rajh. U hijerarhiji moći samo je Hermann Göring bio iznad njega. Hess je izveo samostalni let iz Münchena u Škotsku u lovcu Messerschmitt, prelazeći Sjeverno more po oblačnoj noći i bez vidljivosti. Njegovo odredište bila je Dungavel House, imanje vojvode od Hamiltona, za kojeg je vjerovao da je sklon mirovnom paktu. Pokušao se sastati s njim u nadi da će Velika Britanija prihvatiti sporazum s Njemačkom u zamjenu za kontinentalnu dominaciju. Ali Hamilton, odani časnik Ujedinjenog kraljevstva, odbio je bilo kakav prijedlog. Misija je propala od samog početka. Hitler je, prema svjedocima, reagirao s bijesom kada je saznao za let. Joseph Goebbels se bojao da će ga Britanci iskoristiti za propagandu, dok ga je Albert Speer čuo kako viče, zbunjen mogućim političkim posljedicama. Sam Hess, očajan, pokušao si je oduzeti život u svojoj ćeliji nedugo nakon toga. Godinama je ostao britanski zatvorenik, a zatim je prebačen na Nürnberške procese, gdje je dobio doživotnu kaznu. Proveo je više od 4 desetljeća zatvoren u zatvoru Spandau, kao jedini zatvorenik više od 20 godina, sve dok nije umro u 93. godini. Vlasti su izjavile da si je oduzeo život, ali njegov sin i mnogi drugi inzistiraju da je ubijen kako bi ga ušutkali. Najnapornija teorija je li djelovao na vlastitu inicijativu ili uz Hitlerovo znanje. Dokumenti pronađeni u Moskvi sugeriraju da je diktator primio pismo objašnjenja dan nakon leta. Njegov pomoćnik Karl-Heinz Pinch piše da je misija tražila pakt ili britansku neutralnost pred predstojećom invazijom na Sovjetski savez. Ali britanske arhive ga proturječe, pokazujući da su ga tretirali kao izoliranog emisara. Do danas, neki ključni dijelovi spisa i dalje su tajni. Mač islama Benita Mussolinija. U ožujku 1937. Benito Mussolini putuje u Libiju, koloniju pod talijanskom kontrolom, i prima ceremonijalni dar u pažljivo planiranom činu od strane svog propagandnog aparata. Ukrasni mač nazvan Mač islama, koji je nastojao ojačati njegovu sliku saveznika arapskog svijeta. Predmet je predao u oazi Bugara, blizu Tripolija, berberski vođa Jusuf Kerbiš. Tijekom događaja snimljena je poznata fotografija na kojoj se Mussolini pojavljuje na konju držeći mač, ali slika je modificirana, uklanjajući zračnom četkom vojnika koji mu je držao uzde. Godinu dana kasnije, kip s istim držanjem postavljen je u Tripoliju. Mač, iako je predstavljen kao arapski komad, proizveden je u Firenci i njegovo postojanje imalo je propagandnu svrhu. Talijanski režim godinama se približavao arapskom svijetu, pokušavajući pokazati kulturnu i političku bliskost. Od 1934. radiostanica Radio Bari emitirala je programe na arapskom jeziku usmjerene na Sjevernu Afriku i arapski poluotok. S ratom u Abisiniji ta se politika pojačava, a mnogi Arapi pokazuju simpatije prema Italiji, smatrajući etiopskog cara muslimanskim ugnjetavačem. U tom kontekstu talijanski diktator proglašava se braniteljem islama. Mač nestaje 6 godina kasnije, u srpnju 1943. nakon pada fašističkog režima. Rachele Mussolini, supruga diktatora, tvrdi da su komad ukrale antifašističke skupine iznutra, iz vitrine smještene u njihovoj privatnoj rezidenciji Rocca di Caminate, tvrđavi koju je obitelj koristila. Od tada nema provjerljivih tragova o njegovom mjestu boravka. Ne postoji službeni popis koji bi omogućio praćenje njegove trenutne lokacije i predmet nikada nije pronađen. Trenutačno,
Mač se smatra jednim od najzagonetnijih simboličnih komada Mussolinijevog režima. I dalje je klasificiran kao nestao i nalazi se u povijesnim zapisima kao dio imovine izgubljene nakon kolapsa fašizma. Neki autori koji istražuju odnos između Italije i islamskog svijeta bavili su se slučajem u svojim studijama, ali bez postizanja napretka koji bi potvrdio postoji li mač i dalje ili je uništen nakon pljačke. Točna sudbina ovog političkog simbola ostaje neriješena. Pekinški čovjek, izgubljeni fosili. Tijekom 30. godina međunarodni tim arheologa pronalazi, južno od Pekinga, ostatke drevnog hominida na nalazištu Zhoukoudjan. Znanstvenici su ovom primjerku dali ime Homo erectus pekinensis i procijenili njegovu starost između 300.000 i 500.000 godina. Pronalazak predstavlja ključni komad za razumijevanje ljudske evolucije u Aziji i postaje simbol paleoantropologije 20. stoljeća. S japanskim napredovanjem tijekom Drugog svjetskog rata kineske vlasti uz podršku Sjedinjenih država odlučuju iznijeti fosile iz zemlje kako bi ih zaštitile. Godine 1941. osoblje američke vojske pakira originalne ostatke kako bi ih poslalo morem iz Qinhuangdaoa u Ameriku. Usred rata ruta propada. Teret nestaje bez traga. Desetljećima kasnije, bivši američki vojnik stacioniran u istoj bazi tvrdi da je vidio kutije zakopane s kostima u toj zoni tijekom dana prije komunističkog preuzimanja. Svjedočenje je privuklo pozornost nekoliko istraživača. Jedan od njih, južnoafrički Lee Berger, objavljuje studiju zajedno s kineskim kolegama s Instituta za paleontologiju. Prema njihovim zaključcima, ostaci bi mogli i dalje biti pod zemljom, upravo na modernom parkiralištu u Qinhuangdao, izgrađenom na staroj kinesko-američkoj vojnoj instalaciji. Vlade Kine i Sjedinjenih država pokrenule su više operacija potrage. Također su ponudile značajne nagrade onome tko uspije locirati fosile bez uspjeha do danas. Neke hipoteze upućuju na to da su ih mogle ukrasti japanske trupe. Druge sumnjaju da su u rukama krijumčara na crnom tržištu. Gdje se nalaze ti ostaci i dalje je nepoznanica. Iako su originali izgubljeni, znanstvenici nastavljaju raditi s preciznim kalupima napravljenim prije njihovog nestanka. Na nalazištu Zhoukoudjan, danas svjetskoj baštini UNESCO-a, i dalje pronalaze fragmente, iako nijedan nije tako potpun kao prvi. Misterij kostiju pekinškog čovjeka i dalje je otvoren. Prema nedavnim studijama mogli bi biti skriveni ispod uobičajene urbane zone, nevidljivi pod cementnom površinom. Kutije, ako postoje, čekaju u tišini pod automobilima, kao da se najdalja prošlost čovječanstva i dalje odupire da bude vraćena. Bitka za Los Angeles. U zoru 25. veljače 1942. godine sirene za uzbunu odjekuju diljem okruga Los Angeles. Prošla su tek 3 mjeseca od napada na Pearl Harbor i atmosfera u Kaliforniji je ispunjena napetošću. Vlasti aktiviraju protokol za moguće bombardiranje. Grad ostaje u mraku zbog obveznog zatamnjenja. Trupe s protuzračnim oružjem zauzimaju položaje. Tijekom 1 sata, od 3 do 4 ujutro, topovi i mitraljezi neprestano pucaju u nebo. Svjetlosni snopovi reflektora osvjetljavaju noćno nebo. Tisuće projektila prolaze kroz zrak. Stanovništvo promatra s strahom iz svojih domova. Međutim, avioni se ne vide. Samo je dim i bljeskovi iznad grada. Pukovnik John G. Murphy, zapovjednik jedinice artiljerije, kasnije izjavljuje da nije otkriven nijedan zrakoplov, ni neprijateljski, ni saveznički. 5 ljudi umire tijekom događaja. Neki od krhotina metala, drugi od srčanih udara povezanih s kaosom. Sljedećih dana novine ovaj događaj nazivaju Bitka za Los Angeles. Slike reflektora usmjerenih u nebo i izvještaji o masovnim pucnjevima pune naslovnice. Službena verzija ukazuje da je sve bilo rezultat lažne uzbune. Tajnik mornarice Frank Knox tvrdi da je to bila reakcija izazvana općim strahom.
Pripisuje to takozvanim ratnim živcima, fenomenu koji pogađa i civile i trupe. Objašnjenje umiruje dio građana. Međutim, drugi se počinju pitati je li se dogodilo nešto više. S vremenom se pojavljuju alternativne teorije. Neki vjeruju da su te zore vojnici otvorili vatru na nešto nepoznato. Hipoteza o meteorološkom balonu izgubljenom na visinama postavljena je kao vjerojatan uzrok u 80. godinama. Ipak, za određene ufološke istraživačke skupine, taj objekt ne odgovara ničemu zemaljskom. Dokumenti zračnih snaga Sjedinjenih Država čuvaju izvještaj o incidentu. Do danas, arhivi priznaju da se uzbuna nije temeljila na nikakvom stvarnom napadu. Ono što se dogodilo te noći i dalje stvara sumnje. Za mnoge, to je bila epizoda kolektivne histerije. Za druge, nebo iznad Los Angelesa skrivalo je nešto što nije uspjelo biti u potpunosti objašnjeno. Subhas Chandra Bose i njegov mogući bijeg. Japanske vlasti izvještavaju da je Subhas Chandra Bose umro 18. kolovoza 1945. godine nakon zrakoplovne nesreće na Tajvanu i da je njegovo tijelo kremirano nedugo nakon toga u bolnici u Taihoku. Međutim, nijedan vanjski promatrač ne potvrđuje tu verziju. Jedini izravni preživjeli navodnog incidenta, pukovnik Habibur Rahman, izbjegava formalno priopćiti vijest svojim nadređenima iz Indijske nacionalne armije ili svojim kolegama u Bangkoku, Singapuru, Saigonu ili Tokiju. Ta šutnja je nemoguća za opravdati, osim ako nije bio umiješan zajedno s japanskim zapovjednicima u tajnu operaciju bijega koju je organizirao Bose. Ne postoji nijedan službeni dokument o navodnoj nesreći. Iako Japan zadržava kontrolu nad Tajpejem do kraja listopada te godine, a britanska obavještajna misija koju je vodio Finney istražuje događaj u rujnu, nema zapisa da je revizija datoteke zračne luke. Pismo datirano u lipnju 1956. godine, potpisano od strane šefa azijskog odjela Japanskog ministarstva vanjskih poslova, potvrđuje da do tada nikada nije provedena formalna istraga kako bi se razjasnila nesreća. Taj potpuni nedostatak dokaza jača hipotezu o namjernom nestanku. Kolovoza 1945, 2 dana nakon navodnog sudara, poruka japanskog glavnog stožera zapovjedništvu Hikari Kikan navodi da je T, kodno ime za Bosea, umro u nesreći i da je tijelo prebačeno u Tokio od strane trupa s Formose. Ta tvrdnja proturječi službenoj verziji, prema kojoj su ostaci trebali biti kremirani u Taihoku. Važno svjedočanstvo dolazi od S.A. Ayera, bivšeg ministra propagande privremene vlade Azada Hinda. Priča da je prvi put čuo o Boseovoj smrti 20. kolovoza, kada mu je potpredsjednik mornarice Kuda to spomenuo u zračnoj luci u Saigonu. Kasnije, već u letu prema Japanu, prima drugu verziju od pukovnika Tade. Prema njemu, Boseov avion se srušio 18. kolovoza u Taihoku, vođa je bio teško ozlijeđen i umro je iste noći, dok je Habibur Rahman preživio s lakšim ozljedama i primljen je u bolnicu. Ayer odgovara da Indijanci, i u Aziji i u svojoj zemlji, ne bi prihvatili to objašnjenje bez vidljivog dokaza. Traži da putuje u Taihoku kako bi vidio tijelo, ali nikada ne dobiva dozvolu. Nedostatak službenih dokumenata, šutnja jedinog preživjelog i odbijanje pokazivanja ostataka sprječavaju zatvaranje slučaja. Službene bilješke ostavljaju otvorenom mogućnost da je Bose lažirao svoju smrt. Sumnja ostaje neriješena. Gdje je zapravo bio Subhas Chandra Bose nakon 18. kolovoza 1945. Britanski vojnici u Auschwitzu. Tijekom rutinskih radova na očuvanju ruševina starog bunkera unutar kompleksa Auschwitz, tim stručnjaka nailazi na neočekivani pronalazak. Ispod ruševina, poljski povjesničar Dominik Sinović pronalazi mali fragment bijelog celuloida koji nosi olovkom ispisana prezimena 17 britanskih vojnika. Imena se pojavljuju u velikim slovima, praćena popisom brojeva u jednom kutu. 8 njih je označeno kvačicom. Na stražnjoj strani istog dokumenta
Zabilježene su uobičajene njemačke riječi prevedene na engleski, poput now, never i from then. Otkriće potpuno zbunjuje istraživače. Nijedan službeni izvor ne bilježi prisutnost britanskih vojnika u logoru za istrebljenje. Neke hipoteze upućuju na to da su mogli biti ratni zarobljenici židovskog podrijetla prebačeni u Auschwitz s drugih točaka fronte. Drugi pretpostavljaju da su možda pripadali nekoj neregularnoj britanskoj jedinici povezanoj sa silama osovine. Poljske vlasti potvrđuju da je popis autentičan i traže suradnju od vojnih arhiva Ujedinjenog kraljevstva kako bi se ušlo u trag imenima. Mjesto gdje se pojavljuje dokument odgovara području starog podloga Monowitz, dijelu Auschwitza namijenjenom uglavnom ratnim zarobljenicima, među kojima su bili i Britanci zarobljeni tijekom različitih kampanja. Međutim, izravna veza između te grupe i logora za istrebljenje i dalje nije razjašnjena. Pojavljivanje dokumenta događa se paralelno s još jednim izoliranim pronalaskom unutar zida stare zgrade koja je funkcionirala kao skladište za čuvare logora. U tom slučaju, radnici pronalaze popis zatvorenika skriven unutar boce zapečaćene u mortu. Oba otkrića jačaju ideju da u strukturama mjesta ostaju skriveni dokumentarni ostaci, čija je interpretacija još uvijek u tijeku. Porijeklo vojnika, njihova točna funkcija u Auschwitzu i razlog zašto se njihova imena pojavljuju zajedno na tom listu i dalje su bez objašnjenja. Misterij ostaje otvoren. Nestala posada zračnog broda L-8. 16. kolovoza 1942. zračni brod L-8 američke mornarice polijeće s umjetnog otoka Treasure Island u zaljevu San Francisca kao dio misije za nadzor moguće prisutnosti japanskih podmornica na Pacifičkoj obali. Na brodu putuju poručnik Ernest DeWitt Cody i potporučnik Charles Ellis Adams, obojica s prethodnim iskustvom kao piloti zračnih brodova. Zrakoplov, stari promotivni balon tvrtke Goodyear prilagođen za vojnu upotrebu, dio je eskadrile zračnog patroliranja raspoređene nakon ulaska Sjedinjenih Država u Drugi svjetski rat. Tijekom prvog sata i pol leta izvještaji ukazuju na normalnost. U 7:50 ujutro Cody i Adams putem radija javljaju da su otkrili mrlju nafte u vodi, mogući znak neprijateljske podmornice. Obavještavaju da će nastaviti s istragom. To je posljednji put da se ima kontakt s posadom. Nekoliko sati kasnije zračni brod se pojavljuje iznad grada Daly City u Kaliforniji, spuštajući se bez kontrole. Plovilo, već djelomično ispražnjeno, dodiruje krovove, vuče električne kablove i na kraju se ruši na Stambenoj ulici. Vatrogasci i policija odmah dolaze na mjesto udara. Kada otvore kontrolnu kabinu, otkrivaju da je zračni brod prazan. Nema znakova vatre ni borbe, kontrole su netaknute, radio radi savršeno, a padobrani su na svom mjestu. Jedino što nedostaje su 2 člana posade i njihovi prsluci za spašavanje popularno poznati kao Mae Wests. Međutim, uobičajeno je da ih piloti nose tijekom leta, pa njihova odsutnost nije presudna. Nestanak izaziva zbrku u prvim satima. Obližnja vojna baza pogrešno javlja da je L-8 sletio i da su njegovi putnici na sigurnom, ali informacija se brzo demantira. U stvarnosti, nekoliko civilnih svjedoka vidjelo je kako se zračni brod spušta bez posade. Neki tvrde da su vidjeli 3 muškarca na brodu, drugi kažu da su vidjeli padobrane kako se otvaraju, ali nijedna verzija ne može biti potvrđena. Zračni brod je preletio naseljena područja i pratili su ga brojni prolaznici koji su njegov izgled opisali kao slomljenu kobasicu, koja pluta bez cilja. Policija je pokušala konfiscirati fotografije koje su snimili znatiželjnici, što je još više pojačalo spekulacije. Usporedno s tim, mornarica organizira intenzivne potrage u obližnjim vodama, pod sumnjom da su oba pilota možda slučajno pala u more. Razmatra se čak i mogućnost da ih je pokupio brod koji šuti na radiju iz taktičkih razloga. Nije pronađeno nijedno tijelo ni bilo kakav znak njih i misterij je od tog trenutka instaliran.
iako je jedan od protupodmorničkih punjenja bačen, nema drugih fizičkih indicija koje bi pomogle u rekonstrukciji onoga što se dogodilo. Tijekom sljedećih desetljeća postavljaju se svakakve hipoteze. Neki vjeruju da su ih zarobili neprijatelji ili da ih je ubio slijepi putnik. Drugi sugeriraju svađu među njima ili čak planirani bijeg. Pojavljuju se i ekstremne teorije, poput mogućnosti otmice. Najprihvaćenije objašnjenje je da je jedan od muškaraca izašao iz kabine kako bi izvršio popravak i pao u ocean, a drugi, pokušavajući mu pomoći, također je završio izvan plovila. Međutim, ova teorija ne objašnjava zašto nijedan od njih nije koristio funkcionalni radio za traženje pomoći niti ostavio bilo kakav signal. Nekoliko stručnjaka, poput povjesničara zrakoplovstva Dana Grossmana, tvrdi da obučeni mornar nikada ne napušta svoje plovilo bez hitnog razloga, što dovodi u sumnju tu pretpostavku. Zračni brod L-8 je popravljen i nastavio je služiti tijekom rata. Zatim se vratio u Goodyear, gdje je njegova kabina ponovno iskorištena u drugom modelu, a kasnije je uvršten u zbirku Nacionalnog muzeja pomorskog zrakoplovstva u Pensacoli, Florida. Priča, međutim, i dalje nije razjašnjena. Do danas nitko nije uspio objasniti što se dogodilo s Codyjem i Adamsom nakon što su poletjeli tog jutra. Zračni brod, preimenovan od strane tiska u zračni brod duhova, postaje simbol neriješenog misterija usred Drugog svjetskog rata. Nakon pregleda svakog od ovih događaja, jasno je da postojeće informacije i dalje ostavljaju prostor za neodgovorena pitanja. Nije riječ o glasinama ili pričama izgrađenim tijekom vremena, već o dokumentiranim događajima čija je interpretacija još uvijek otvorena. Dok se ne pojave novi elementi, ovih 25 konkretnih točaka i dalje će biti u toj zoni gdje povijest ostaje bez zaključka.